Plato ispred kulturnog centra u Osijeku sinoć je ponovno zaživio glazbom. Odjekivali su lagani i pitki zvuci jazz, soul, pop kombinacije u izvedbi talentirane mlade britanske pjevačice Kat Eaton, čije su fantastične vokalne sposobnosti impresionirale brojne etablirane glazbene zvijezde Velike Britanije, a s kojima je kao gošća često dijelila pozornicu. Osječana je u okviru ovogodišnjeg osječkog ljeta kulture pak oduševila svojim autorskim skladbama s albuma prvijenca Talk to Me, ali i izvedbama kavera poznatih pjesama Arete Franklin, Carole King, Rea Charlesa, Nine Simone i drugih, a koje je čine i dio njenog drugog albuma Honestly. Program Oljka nastavlja se sutra književnom večeri posvećenom Luki Paljetku.